povijesti političkih sustava i velikih povijesnih lomova, stvarna se moć rijetko kada nalazila ispred uključenih televizijskih kamera ili na naslovnicama dnevnih novina. Neki su politički dužnosnici ostali zapamćeni po svojim vatrenim govorima, visokim državnim titulama, ordenima i službenim portretima koji su krasili kabinete od Vardara pa sve do Triglava. Drugi su pak svoju moć gradili u tišini, ostajući zabilježeni tek u tihim šapatima stranačkih hodnika, u strogo povjedljivim arhivskim spisima, obavještajnim bilješkama i pitanjima na koja javnost nikada nije dobila službene odgovore. U socijalističkoj Jugoslaviji, državi prožetoj ideološkim monolizmom, hladnoratovskim geopolitičkim igrama i stalnim unutarnjim preslagivanjima, moć je imala mnoga lica. Ponekad se ona nalazila na partijskim kongresima, ponekad u policijskim dosijeima, a ponekad u stranim veleposlanstvima. No najčešće je boravila u rukama onih ljudi koji su rijetko kada imali potrebu bilo kome objašnjavati svoje postupke. Među svim tim figurama koje su oblikovale sudbinu prostora bivše Jugoslavije, jedno ime izaziva posebnu pozornost, ali i duboku povijesnu nelagodu. Ivan Stevo Krajačić. Čovjek koji je desetljećima hodao stazama moći, ostajući u sjeni, postao je jedna od najkontroverznijih i najmističnijih ličnosti socijalističke Hrvatske i šireg jugoslavenskog prostora. Tko je doista bio taj čovjek čije je ime izazivalo strahopoštovanje i među najvišim partijskim funkcionarima? Je li on bio tek lojalan komunistički dužnosnik koji je obavljao povjerene mu zadatke, ili je njegova stvarna snaga izvirala iz mračnog, nedokučivog svijeta tajnih službi? Oko njegove uloge i danas postoje duboki povijesni prijepori, a u javnosti se često tvrdilo kako njegove niti utjecaja sežu daleko izvan granica Zagreba i Beograda, pa sve do same Moskve. Postavlja se ključno pitanje ove povijesne enigme. Je li Ivan Stevo Krajačić bio samo utjecajan hrvatski komunist i obavještajac, ili je predstavljao jednog od najmoćnijih ljudi iz sjene u cijeloj Jugoslaviji, čovjeka čija se stvarna uloga tek treba u potpunosti rasvijetliti? Da bismo razumjeli fenomen Ivana Steve Krajačića, moramo se vratiti na same početke, u vrijeme kada se kalila generacija koja će kasnije preuzeti upravljanje državom. Rođen u ruralnom dijelu Slavonije, Krajačić je pripadao onom krugu mladih ljudi koje su društvene nepravde i teški uvjeti života u Kraljevini Jugoslaviji odveli prema radikalnim lijevim idejama. Njegov put u komunistički pokret bio je tipičan za ono vrijeme, obilježen ilegalnim političkim radom, sindikalnim borbama i stalnom opasnošću od uhićenja. U tom surovom svijetu političkog podzemlja, gdje je i najmanja pogreška značila dugogodišnju robiju ili gubitak života, razvijale su se specifične osobine. Sezala je tu potreba za apsolutnom tajnovitošću, bezuvjetnom lojalnošću partijskoj disciplini i sposobnošću preživljavanja u najtežim okolnostima. Krajačić se u tim strukturama profilirao kao čovjek od akcije, hladnokrvan i posvećen cilju, što ga je brzo preporučilo višim partijskim instancama. Prije nego što je ikada sjeo u neku službenu fotelju ili dobio državnu funkciju, on je već bio duboko integriran u svijet u kojemu javna popularnost nije značila ništa, a unutarnja moć i povjerenje u krugu zavjerenika značili su sve. Dolazak Drugog svjetskog rata i slom Kraljevine Jugoslavije otvorili su novo poglavlje u kojemu su te vještine postale presudne. Tijekom dramatičnih ratnih godina i rasta partizanskog pokreta, Krajačić se našao u samom središtu stvaranja sigurnosno-obavještajnog aparata. Prema dostupnim izvorima, upravo je u tom kaotičnom ratnom vihoru stvoren temelj za njegovu kasniju, gotovo mitsku poslijeratnu moć. Povijest nas uči da u vremenima velikih sukoba kontrolu nad situacijom preuzimaju oni koji kontroliraju informacije, kanale komunikacije i sigurnosne mreže. Krajačić je bio postavljen na ključne pozicije unutar novoformiranih obavještajnih struktura komunističkog pokreta u Hrvatskoj. Njegov zadatak nije bio samo vođenje vojnih operacija, već izgradnja neprobojne mreže koja će osigurati opstanak pokreta, otkriti infiltrirane neprijatelje i pripremiti teren za preuzimanje vlasti nakon završetka rata. U tom razdoblju formiraju se prve ozbiljne organizacije
koje će kasnije prerasti u zloglasne službe, a pojedini autori navode kako je upravo Krajačić bio arhitekt onih najosjetljivijih operacija o kojima se u javnosti nikada nije smjelo govoriti. Međutim, ono što priču o Ivanu Stevi Krajačiću podiže na višu razinu mistike i međunarodne intrige jesu njegove navodne veze s Moskvom. U povijesnim analizama i memoarskoj literaturi ovo pitanje zauzima središnje mjesto i izaziva najviše rasprava. Prije nego što je došlo do povijesnog raskola između Tita i Staljina 1948. godine, Sovjetski savez bio je neosporno ideološko i obavještajno središte cijelog komunističkog svijeta. Povezanost s Moskvom u to je vrijeme značila vrhunski prestiž, ali i prolazak kroz posebne obuke, stjecanje specifičnih znanja i pristup mrežama koje su nadilazile lokalne okvire. U javnosti se često tvrdilo, a i pojedini povijesni izvori sugeriraju, da je Krajačić imao duboke, izravne i povjerljive kontakte sa sovjetskim obavještajnim krugovima, koji su navodno datirali još iz predratnih vremena ili iz razdoblja Španjolskog građanskog rata. Naravno, u svijetu obavještajnih službi i hladnoratovskih tajni nije uvijek moguće jasno odvojiti materijalne činjenice od kasnijih političkih interpretacija i mitova koji su se pleli oko njegova imena. Ako su takve tvrdnje točne, to bi značilo da je Krajačić unutar jugoslavenskog sustava posjedovao autonomnu liniju moći koja nije u potpunosti ovisila o odobrenju lokalnih partijskih komiteta, što ga je činilo potencijalno opasnim, ali i iznimno korisnim akterom na političkoj šahovskoj ploči. To nas dovodi do njegova kompleksnog i duboko zagonetnog odnosa s Josipom Brozom Titom. Kako je čovjek, kojega su pratili glasovi o bliskosti s Moskvom, uspio preživjeti sve čistke, a posebice dramatične događaje nakon donošenja rezolucije Informbiroa, kada su mnogi drugi komunistički kadrovi završili na Golom otoku zbog stvarne ili sumnjive odanosti Staljinu. Odnos između Tita i Krajačića ostaje predmetom stalnih povijesnih istraživanja. Je li Krajačić bio čovjek kojega je Tito iskreno cijenio i kojemu je bezuvjetno vjerovao, ili je u pitanju bio odnos iz nužde, temeljen na međusobnom poznavanju najdubljih tajni? Komunistički sustavi, po svojoj prirodi, rijetko su dopuštali dugotrajno političko preživljavanje na samom vrhu bez posjedovanja iznimnih vještina. Tito je bio majstor političkog balansiranja, lider koji je znao kako suprotstaviti različite frakcije, republike i sigurnosne službe kako bi očuvao vlastitu poziciju. Činjenica da je Krajačić ostao u krugu najmoćnijih ljudi, unatoč svim kontroverzama koje su ga pratile, sugerira da on nije bio običan državni činovnik. On je posjedovao mrežu, informacije i utjecaj koji su ga činili nezamjenjivim u određenim kritičnim trenucima jugoslavenske povijesti. Njegovo ime neizbježno je povezano s usponom i djelovanjem jugoslavenskih sigurnosnih službi, prvenstveno OZNA, a kasnije i UDBA. U poslijeratnoj državi ove službe nisu bile tek obična policijska tijela zadužena za održavanje javnog reda i mira. One su predstavljale same stupove na kojima je počivao politički poredak. Kontrolirale su protok informacija, provodile nadzor nad potencijalnim političkim protivnicima unutar zemlje, bavile se emigrantskim skupinama u inozemstvu, ali su isto tako provodile strogu partijsku disciplinu unutar samih vladajućih struktura. Krajačić je postavljen na čelo resora unutarnjih poslova u Hrvatskoj, čime je formalno i neformalno dobio uvid u najosjetljivije podatke. U tom ozračju sve prisutnog obavještajnog rada i političke kontrole, njegova se moć dodatno multiplicirala. On je bio u poziciji da zna tko što govori, tko s kime surađuje i tko bi mogao predstavljati prijetnju sustavu. Moć u takvom ambijentu prestaje biti samo formalna stvar zakonskih ovlasti. Ona postaje sposobnost posjedovanja informacija koje drugi nemaju
i spremnost da se te informacije iskoriste u pravom trenutku. S druge strane, Krajačić je bio duboko ukorijenjen u samu političku elitu Socijalističke Republike Hrvatske. Njegov utjecaj unutar hrvatskog komunističkog vodstva bio je golem, a mnogi su ga smatrali ključnim čovjekom iz sjene koji je usmjeravao političke procese u Republici, ali i definirao odnose Zagreba prema saveznom središtu u Beogradu. Unutar složene Jugoslavenske federacije, gdje su se interesi Republika često prelamali kroz partijske rasprave i osobne animozitete vođa, Krajačić je slovio kao osoba koja razumije dubinsku mehaniku funkcioniranja države. Mogao je utjecati na imenovanja, političke smjene i postavljanje kadrova na ključna mjesta u gospodarstvu, kulturi i sigurnosnom aparatu. Ta dvostruka uloga, s jedne strane obavještajca s međunarodnim backgroundom, a s druge strane moćnog aktera republičke politike, učinila ga je figurom koja je nadilazila uobičajene partijske okvire. Zbog čega su ga onda suvremenici smatrali toliko moćnim i zašto se o njemu i danas govori s dozom mističnosti? Odgovor vjerojatno leži u sinergiji svih elemenata koji su činili njegovu biografiju. Posjedovao je neupitni revolucionarni legitimitet iz ratnih dana, izravan pristup Titu, kontrolu nad obavještajnim arhivima i dosijejima, te percipirane, iako nikada do kraja dokazane, veze s velikim silama izvan jugoslavenskih granica. Njegova najveća snaga nije bila u javnim funkcijama koje je obnašao, poput predsjednika Sabora ili člana visokih partijskih tijela, već u sposobnosti da preživi sve političke potrese i čistke koje su pomele mnoge njegove kolege. Znao je kako ostati potreban sustavu, čak i kada su se politički vjetrovi mijenjali. Ipak, oko njegova života i rada ostaju brojna otvorena pitanja koja i dalje muče povjesničare. Je li njegova reputacija svemoćnog špijuna bila stvarna, ili je jednim dijelom bila plod straha, političkih mitova i namjernog preuveličavanja od strane njegovih političkih protivnika? U svijetu tajnosti, strah od onoga što netko potencijalno zna, često je moćniji od onoga što taj čovjek doista drži u rukama. Je li tajnovitost bila njegov najbolji štit, koji je skrivao dublje istine o funkcioniranju jugoslavenskog vrha, ili je on doista bio ključni igrač u globalnoj obavještajnoj igri na Balkanu? Odgovore na ova pitanja nije lako pronaći, jer ljudi poput Krajačića nisu ostavljali jasne tragove, niti su pisali memoare kako bi olakšali posao budućim generacijama istraživača. Priča o Ivanu Stevi Krajačiću stoga nije samo priča o jednom čovjeku, njegovoj karijeri i njegovim intrigama. To je duboka i složena storija o tome kako je socijalistička Jugoslavija doista funkcionirala iza fasada službenih slogana o bratstvu i jedinstvu, samoupravljanju i nesvrstanosti. Ona nam otkriva mehanizme partijske lojalnosti, ulogu obavještajnih mreža, borbu za prevlast između različitih republičkih elita, stalne pritiske velikih sila tijekom hladnog rata i kompleksnu ulogu Tita kao vrhovnog arbitra koji je upravljao tim kompliciranim sustavom. Ivan Stevo Krajačić možda je u povijesnim knjigama zabilježen kroz službene titule koje je obnašao, ali njegovo stvarno povijesno značenje leži upravo u onom neistraženom prostoru između politike, tajnih službi, odnosa Beograda i Zagreba te daleke Moskve. On ostaje jedna od onih figura čija biografija ne nudi jednostavne odgovore, već otvara ono najveće i najvažnije pitanje svakog političkog sustava. Tko je doista imao stvarnu moć? Oni koji su stajali na osvjetljenoj pozornici pred narodom ili oni koji su iz mraka i sjene povlačili konce i znali što se doista događa iza kulisa? Možda zato Ivan Stevo Krajačić i danas ostaje jedno od najzagonetnijih imena jugoslavenske povijesti. Čovjek čija se stvarna moć nije uvijek vidjela, ali se u političkim krugovima itekako osjećala.